Dobar dan, moje ime je Damir Sirtić i ja sam šef kuhinje Cepter International. Dobrodošli u svijet gastronomije velikih recepata, obučenih u ruho spremanja hrane na zdrav način. Danas ću pripremiti smoothie sa našim Art Mix Pro blenderom. Za početak napravit ću smoothie sa svježim voćem i ovsenim pahuljicama. Potrebne namirnice za ovaj smoothie su borovnice, nar, malina, čija sjemenke, ovsene pahuljice, med, mlijeko, banane i jogurt. Pa krenemo. Za početak pripremit ću voće. Banana. Sve ću lijepo posložiti u naš Art Mix Pro blender. Ovsene pahuljice. Čija sjemenke. Nar. Maline. Borovnice. Žlica meda. Mlijeko. I jogurt. Otvorit ću blender. Upalili smo program 3 za smutije. Naš smoothie je gotov i spreman za serviranje. Izgleda fenomenalno i jedva čekam da probam, a vama želim dobar tek.